dobar dan, evo nas u Trnskom gdje je malo poslije pola 12 izbio požar na 9. katu stambene zgrade koji se onda proširio i na 10. i na 11. kat. Prema informacijama koje sam dobio od Siniše Endrika, zapovjednika vatrogasne postaje grada Zagreba i kolega iz Ureda za upravljanje hitnim situacijama, dva stana su opožarena. Sveukupno je evakuirano 7 osoba, od kojih je jedna zbrinuta u KBC Zagreb, dva psa i jedna mačka. Svi su dobro. Grad Zagreb je ponudio smještaj koliko je potrebno osobama iz tih požarenih stanova. Vidjet ćemo da će to može se iskoristiti. Sad su rekli da su se našli kod svoje rodbine i prijatelja. A evo, vjerujem da ćemo više informacija o uzroku požara dobiti u narednim satima.